Budete li čuvali moje zapovjedi, ostaćete u mojoj ljubavi. Kao što sam i ja čuvao zapovjedi oca svoga, te ostajem u ljubavi njegovoj. To sam vam govorio da moja radost bude u vama i da vaša radost bude potpuna. Ovo je moja zapovjed. Ljubite jedni druge, kao što sam ja vas ljubio. Veće ljubavi nitko nema od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Svemogući gospodine, evo na kraju ovog našeg razgovora, zahvaljujemo ti na svim našim životima, svih ovih osoba koji su ovdje u studiju, koji su se javljali, svih vas koji gledate. Hvala ti, gospodine, na svim tim životima, jer ti nas danas držiš na životu. Održavaš nas od trena našeg začeća. Hvala ti što smo rođeni, hvala ti što postojimo i hvala ti što će se naš život nastaviti u tebi, u ljubavi, u istini, u pravdi. Tamo težimo, vječnom životu, životu mira. Molimo te, gospodine, otkloni sve zapreke od nas, daj da budemo dovoljno ponizni, da prihvatimo, da griješimo, da neke stvari nisu u redu. I ako smo počinili zlo, da se istinski pokajemo, ispovjedimo i da oprostimo sami sebi i drugima i da krenemo, gospodine, dalje. Molimo te, evo, blagoslovi ovu našu domovinu i našu crkvu. Čuvaj nas, štiti nas. Daj da želimo dobro jedni drugima. Evo, rekao si da je prava ljubav slušati tvoj glas, slušati tvoje zapovjedi koje nisu teške. Koje nisu teške za onoga ko te poznaje, ko te ljubi. Pa daj, gospodine, da po tvojim riječima, po tvom primjeru, primjeru tvoga sina Isusa Krista, koji je predao svoj život za nas, da jednoga dana i mi dođemo k tebi. Tebi koji živiš i kraljuješ u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vjekova.